Nažalost, poljoprivrednici su velikim dijelom u pravu kada traže isplatu poticaja. Ja im tu puno ne mogu pomoći jer smo mi sve zahtjeve iz prošle godine uredno obradili, dostavili na Trezor i ja svaki put kad sretnem ministra financija podsjetim ga i urgiram da se izvrše obveze prema poljoprivrednim proizvođačima, jer po zakonu o izvršenju iz prošle godine obveza plaćanja poljoprivrednih poticaja je bila prije obveze isplate plaće državnim službenicima. Znači, nije se moglo desiti da državni službenici dobiju plaću za 12. mjesec, a da poljoprivredni poticaji ne budu isplaćeni. Nažalost se to desilo. Danas se poljoprivrednim proizvođačima duguje negdje oko 20 miliona maraka iz prošle godine. Ja se nadam da će se to riješiti što prije, ali je zato adresa Ministarstva financija Federacije, jer ja na to nemam utjecaj.